braću i sestre, za trpezom gospodnjom na kojoj se nalazi upravo taj život koji je iz groba zasijao. Kažemo iz groba, mislimo da ga je grob rodio, nego da je taj život grob porobio život. To je život Boži i to je vaskrsenje jedinorodnoga Sina, nebeskoga Otca, koji je pun život, kako nam je On to lijepo otkrio i kako to znaju svi oni koji ga ozbiljno slušaju, ozbiljno vjeruju. A na jednom mjestu kaže, kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi. A kroz Sina, a Duhom Svetim, u Svetoj Crkvi, u Svetim tajnama, On svima nama daje mogućnost da se pričestimo od toga života. I ova trpeza, i svaka sveta trpeza naše Svete Crkve i svetih Božih hramova, nosi upravo taj život kao dar, kao izraz neizrazive ljubavi i Božje milosti. Zato, braći i sestre, kad se sabiramo, kad se već sabiramo, a nije dovoljno samo da se parkiramo, u hram uđemo i da nas bude neđe manje, neđe više, nego to moraju biti ozbiljna sabranja i veoma odgovorna. Jer ne pristupamo bilo kome i ne možemo na bilo koji način, jer i On nama nije pristupio bilo kako, nego strašnom žrtvom, krsnom žrtvom, idući dotle da kao Bog bespočetni prima našu ljudsku prirodu, i to su neka neizrecija, ne možemo mi to da pojmimo, koja su to snishođenja, koja su to ispražnjenja, koje je dimenzije to njegovo smirenje. Mi ovako i onako maniti od gordosti ne možemo to da razumijemo. A On se ipak smirio, primio našu ljudsku prirodu, digao je i učinio nepokolebljivom, za uvijek stabilnom blagodaću ograđenom, i kao takvu On je svima nama nudi da možemo i sami učestvovati u tim darovima. Zato se i krštavamo, zato se i pričešćujemo, zato i ovi naši hramovi, zato naša sveta crkva, zato sveti praznici, zato i divni liturgijski molitveni spomeni na One, jako važno, koji su vjeru, pravo vjerovali i koji su na taj dar svim svojim životom odgovorili. Ne kao što mnogi danas čine, pa nekako mlitavo vjeruju, pa pravoslavlje nekako olako doživljavaju i pokoravaju nekakvim svojim čefovima, mjerama, potrebama, na taj način pokoravajući ga duhu, potrebama i okvirima ovoga vremena i ovoga svijeta i vijeka koji samo zlubež. Pa vi možete zamisliti kako će mjesto crkvi vjeri da da pitomac ovoga svijeta i vijeka. Jer da ne bi bilo zabune, Gospod kroz svoju crkvu ostavlja svjetilo, one na koje treba da se ugledamo i pred kojima treba zbog naše ujednosti, površnosti, malo vjernosti da se smiravamo. Evo danas imamo na
na tom blagodatnom liturgijskom platnu istaknute svete oce sedmog vaseljenskog sabora, koji su bili čuvari i propovjednici apostolskih predanja, apostolske vjere, Bogom otkrivene i Bogom predane. Da je Gospod Isus Hristos, vaistinu jedino rodni sin nebeskoga Oca, a radi našega spasenja sišao sa nebesa i tajanstveno se ovogotio Duha Svetoga i Marije Djeve i postao jedan od nas, da sve nas spase od smrti, grijeha i đavola i pakla i u ognje neugasivu. Tu vjeru ograđenu apostolskim učenjem, takozvanim dogmatima crkve, su zapečatili na sedmom vaseljenskom saboru. I to je vjera crkve. I to treba i naša vjera da bude. Mi ne smijemo vjerovati drugačije ni po čemu. U odnosu na svete oce vaseljenskih sabora, jer onda Bog njihov neće biti Bog naš. Ako naša vjera nije vjera njihova, onda Bog njihov ne može biti Bog naš. Niti njih možemo i smijemo nazivati ocima naših, jer ih ne slušamo, ne poštujemo. Pored njih, danas u ovaj nedeljni dan, crkva ističe veliku ličnost, veliko žitije prepodobne matere naše Paraskeve, koja nam na čudesan način pokazuje kako se vjera živi, kako istinita vjera unutar crkve Hristove, kako može ličnost da razvije. To su sve posljedice obogaćenja Božje. Pa s jedne strane imamo tajnu obogaćenja, gdje Sin Boži postaje Sin čovječi, a ovdje vidite jednu djevojku koja se u tajni crkve preobražava u Boga po blagodat, obožena biće, obožena ličnost prepodobne matere naše Praskete. Obožena jer je bila vjerna, bila poslušna, bila otvorena da primi i to svim svojim bićem, jer to drugačije se ne može. Evo i kad dišemo vazduh, kad dišemo ono nešto napole, na trećinu, kraj nozdrava, to nije normalno stane. Kada se liječi, kada disati punim plućima, što se kaže, tako i vjerovati treba punim plućima. I samo takav čovjek može da osjeti sladost vjere, istine i punoću života. Ako vjeruje onako s kraja, život mu se nakrivi, to je onda i nekakva Bogu vjera, suje vjerije, ne vjera, što bi narod rekao, nikakva vjera. Koja se čovjek u sudaru sa nekim laganim iskušenjima mnogo ovako odriče. A onda vidimo i svetu mučenicu Zlatu, koja također na čudesan način potvrđuje istinu vjere, pečateći svoju odanost svome ženiku i spasitelju mučeničkom smrću. Je tako, braćo i sestre, naša sveta crkva kroz praznike, kroz liturgijske, molitvene spomene, svima nam otkriva kako se vjera vjeruje i kako se vjera živi. I kakvi su plodovi istinske vjere i življenja po vjeru. To što mi danas živimo jednu opštu sušu, opšta jedna suša, to ne znači da ne može biti drugačije i bolje. Može. I crkva nas i ove godine i u ovaj dan poziva na pokajanje, na ličnom planu. To što ti do sad nije išlo dobro, što ti se pamet ne razvija normalno, što ti se porodica ne razvija blagosloveno ili narod, to ne znači da je nemoguće, nego da smo neđe omašili. I jesmo omašili mnogi.
pogrešno umujemo, pogrešno vjerujemo, pogrešno želimo, hoćemo, volimo, i onda je sve pogrešno. Zato su nam ovi primjeri dragocijeni, a ne možemo reći da nam nisu poznata tajna. Za svetu petku zna svak, od kabuđera do manekena, od futbalera do biznisa. Svi znaju. Za ime. Jer se sad i filmovi snimaju, eto po nekom Božijem dopuštenju, to ne priviđe svetoj petki snimati filmove, glumiti svetu petku. No ajde, neka i to bude, ali da iz tih filmova, uz ogroman rizik koji takva artikulacija predstavlja, se vratimo u liturgijsku stvarnost, da se vratimo Bogu njenom i Bogu našem, i da se vratimo vjeri njenom, koja je po prizvanju vjera naša i nas. Mnogo toga obavezuje da budemo istinska čeda svetoga pravoslavlja. Pa će onda i njihov Bog biti naš Bog. Pa ako tako bude, a daj Bože da bude, onda će sve biti dobro, jer je Gospod među nama, a on je izvor svakog istinskog dobra i radosnog i vječnog života. Boga, daj Bože, mi, molitvama svetih otaca, sedmog vaseljenskog sabora, prepodobne matere naše Paraskeve i svete mučenice, zvate i mi da se odostavimo. Amin. Bože, amin.